velika stvar. Još uvijek je kova mlad, još uvijek može puno toga dati i puno toga odigrati. Dečkima na pobjedi, ono što mi htjeli dobili smo, zamijenili smo sve igrače, 16 koliko smo mogli napraviti, niko se nije ozlijedio. Dobili smo utakmicu, moramo i bolje, pogotovo u nekim segmentima igre u fazi obrne. Bili smo predaleko, malo smo bili premalo agresivni, fali nam toga, ali to je razumljivo. Radimo 6 treninga, to su uglavnom bili mali koridori, sad moramo se polako prebacivati na veće stvari, druge stvari. Sve u svemu super, lijepi ambijent, evo, hvala navijačima, hvala reprezentacije Makedonije na korektnoj igri, na fair igri. Nama slijede dalje rad za ovo što nas čeka, već iduća s Portugalom, jači izazov, pravi izazov i mi imamo još dosta toga napraviti. Sjeverna. Samo mikrofon, molim te. Pozdrav Jozebrinića, pozdrav Tomo, čestitke na pobjedi. Do prve utakmice Hrvatske nogometne reprezentacije na Euro 12 dana, da li možda sad znate sastav za utakmicu, imate li ga u glavi? Pa dobro, mi sad sve u glavi, imamo uglavnom veći dio svega toga i ove će utakmica ova danas i ova koja slijedi protiv Portugala nam bude poslužila da neke stvari potvrdimo ili promijenimo. Uglavnom, nemamo puno mi tu nekih velikih dilema, ali evo, dečki se nameću, dečki rade dobro, svaki trening je dobar, tako da evo, ostavit ćemo još to za ove treninge i nadam se da ćemo nakon Portugala imati potpuno jasnu sliku što nas čeka i što ćemo igrati protiv Engleza. Biće drugačije nego protiv Španjolaca, oprostite. Biće drugačije nego protiv Albanije, drugačiji način, drugačiji stil. Nama je bitna ta prva utakmica protiv Španjolaca. Evo, nakon Portugala ćemo onda moći govoriti konkretnije o imenima i o sastavu i onome što i kako. Hvala puno na odgovor. Još jedno pitanje, ako može, Marko Pašalić i Marko Peca, kako su vam odigrali, kako su reagirali, zanimljivo pitanje zbog riječke publike, to smo u Rijeci, pa bit će mi drago da kažete koji u njima. Pa evo, drago mi je da su obojica namjestio gol, dao gol, ali oni moraju bolje, ja očekujem njih puno bolje, puno kvalitetnije nego što je to bilo zadnja 2 mjeseca ovdje u Rijeci. Oni su igrači koji imaju veliki potencijal, ono što nama treba po boku i imali su zaista sjajnih utakmica. Evo, sad su danas zabio gol Marko, Pjaca je napravio ono što mi od njega očekujemo, da napravi taj po boku proboj. To je ono što mi njih trebamo i to moraju ponavljati. Evo Izborniče, je li možda ova utakmica riješila možda dvojbe na desnoj strani? Pa dobro, ja sam vi ciljate na Lovru Majera, koji je nas igrao zaista sjajnu utakmicu. Rastrčan, puno dobrih paseva, puno dobrih lopti, sigurnost u igri. On je počeo na desnom krilu, nakon toga smo ga prebacili u sredinu, zamijenili smo njega i Baturnu. Htio sam Baturnu pogledati u toj fazi gdje on inače nema navik igrati, gdje nije u Dinamu, malo u defanzivnom dijelu, da i taj dio igre pokaže u drugom smjeru, u defanzivi, tako da imamo mi slatkih briga, vjerujem, na toj desnoj strani imamo i Kramarića i Pašalića Marija i Pašalića drugoga i Majera, ali evo danas je Lovro zaista pokazao sjajnu partiju i ono što je pokazao Egiptu, nije se na njima danas uopće vidio da nije igrao zadnje vrijeme baš puno u klubu, sjajna forma, sjajna trka, sjajan pregled igre i zaista danas bio dominantan. Utakmica po ritmu možda nije bila adekvatno mjerilo za Perišića, ali kako ste vidjeli, kako on reagira po svemu što ste zadnjih dana gledali vezano za njega i kroz treninge i kroz današnju utakmicu, kako vam se čini njegovo to fizičko stanje? Jako dobar na treningu, čak više nego smo očekivali. Utakmica nije bila njegov nivo, kako on to zna, kako on to može, ali to je logično da nije to onako što mi od njega očekujemo i što on može. Prva utakmica s nama, protiv Portugala biti sigurno kvalitetniji i bolje i vjerujem da je Ivan pokazao da na njega možemo računati s pravom na Europskom prvenstvu i mi ga čekamo još bolje ga, Ivan to može, on što biti i pokazuje svakim danom svoj napredak. Dakle, planiran je bio pod ručnom, ili tako? Pa dobro, gledajte, prva utakmica je malo još uvijek on to, ali mi smo bili koliko je bilo potrebno, nije bilo neke potrebe puno veće da napravi, da odigra i evo, mislim da on zaista se vraća u svoju formu. Hvala. Pa,
Baturina je pokazao kroz Dinamo da može biti glavni igrač i nositelj igre. Ono, danas smo mi baš ciljno htjeli staviti njega na poziciju zadnjega veznoga, njega i Kovačića, da on malo više tu pokaže svoju defanzivu, ipak igra je u drugom smjeru, da se polako navikava na to, jer on mora i to odigrati. Mi znamo da je njemu najbolja pozicija i to je pokazao man drugi gol kad namjestio ta pozicija iza špice, ali on mora igrati u drugu poziciju koja je sigurno za njega dobro rješenje da ima pregled igre, da stoji iza lopte, da ima pred sobom cijeli prostor. I mislim da su oni sučita dva igrača koja će u nekoj bliskoj budućnosti biti sigurno snaga hrvatske reprezentacije i kad jednoga dana ovi senatori odu, da će oni biti koji će sigurno idućih 10 godina nosi hrvatsku reprezentaciju, samo da nastave ovako, da budu zdravi. Luka Sučić isto pokazao svoju dominaciju, samo što je dugo bio zlijeđen. Imao je te probleme nikako se ustaviti. I mislim da njih dvojica s pravom mogu biti nasljednici ove zlatne generacije. Do utakmice, ali mi smo ciljano odmorili i Guardiola, i Stanišća, i Šutala. Želimo pogledati u opciju što kako na tim pozicijama stopera. Sigurno će u potrebu biti drugi stoperski par, pa ćemo nakon toga zaključiti i kako. Još ko će biti na lijevoj strani, mislim da nema tu sa neki dilema, da ne krijemo nešto i ok. Tražimo dva stopera, vidjet ćemo. Vida je jako dobar danas, Martin još uvijek malo, vidi se da nije puno zadnje vrijeme igrao, da ima nekih fitnih problemčića, ali imao zaista vrhunske stopere i mislim da ćemo imati slatku i kratku brigu. Tako da ćemo promijeniti neku situaciju u Portugalu. Zato je to bilo dvije utakmice da igraju svi.